Gospodine, učini me oruđem svoga mira, gdje je mržnja da donosim ljubav, gdje je uvreda da donosim praštanje, gdje je svađa da donosim pomirenje, gdje je nered da donosim sklad, gdje je sumnja da donosim vjeru, gdje je očaj da donesem nadu, gdje je tama da donesem svjetlo, gdje je tuga da donesem radost. Gospodine, daj mi da uvijek želim ne da mene tješe, nego da ja tješim druge. Da nastojim ne da mene razumiju, nego da ja razumijem druge. Da ne tražim da me ljube, nego da ja ljubim. Jer tko sebe daje, taj prima. Tko sebe zaboravi, taj se pronalazi. Tko oprašta, bit će mu oprošteno. I tko tako umre, budi se na život vječni. Amen.